predstavljanje našeg izbornika Damira Mulaomerovića, kojima ja u ovome trenutku čestitam i zahvaljujem se, jer nije baš lagana situacija u smislu da rezultatski stojimo slabo. Međutim, poznavajući Damira, ne samo kao igrača, nego kao i čovjeka, i poznavajući njegov karakter, mislim da će on dati sve od sebe da napravi dobar posao, da napravi dobar rezultat. I još jedan put, Damire, hvala ti, čestitam. HKS-a, zato što su mi pokazali jedno veliko povjerenje koje je velika čast i obaveza. Trenutak, to što znate, nije baš najsjajniji, međutim, ja vjerujem da ćemo u svakom slučaju, bez obzira, moram još naglasiti, treba poštovati odluku Vijeća koju je donio, tako da vjerovatno zna šta je bilo najbolje i treba to poštovati, zahvaliti se na ono što je prije svega napravio, znači na plasmanu na Evropsko prvenstvo. Ono što ćemo mi pokušati napraviti, prije svega ja, zajedno s ovim ljudima, da se mobiliziramo i da napravimo ono što je najbolje u mjesec, tačno mjesec dana protiv Švedske u te dvije utakmice. Mislim da u nekom razgovoru koji sam počeo sa igračima, mislim da će to biti prije svega dosta, dosta dobro. Moramo u to uvjerovati, da li će to biti dovoljno, vidjet ćemo, tako da znam da će biti dosta pitanja, bit će ljudi koji će biti za i protiv, to je normalno. Međutim, svi me više manje poznajete kao igrače, evo sad i kao trenera, znate da sam ja čovjek koji ima karakter i da ću dati sve od sebe da napravimo što je bolji i mogući rezultat. Kažem opet, da li će biti dovoljno, vidjet ćemo, ali budite sigurni da će to biti na velikom maksimum. Super atmosferi sa sjajnim momcima, ljudi iz kluba su prije svega ponosni na to što imaju, što su dobili novog izbornika, baš iz tog kluba. Dobra okolnost je što sam ja tu u Zagrebu i možda u nekoj varijanti da sam negdje lani da radim, to bio problem, ali sam tu i imam jednu utakmicu tjedno, tako da se mogu posvetiti i na oba dva kolosijeka sasvim logično.